Još jednom želim srdačan pozdrav cijenjeni gledatelji Planet Sporta. Drugo poluvrijeme susreta Krpan Babić, omladinac je pred nama. Sastav iz Osijeka ima prednost od 1-0 i s tim rezultatom momčad iz Slavonije bi prošla u idući krug. Biti ne biti utakmica kao i ona ranije Trogir Buba Mara gdje su Trogirani pobjedili i izborili prolazak u idući krug u knockout fazu. Tako da sada to isto imaju priliku napraviti igrači Krpan Babića, točnije omladinca, jer poravnato je sve u skupini. Pobjednik ide dalje. Eđed, Dele, Pandurević, Kovačević, Bacilj, Filipović, Bauman, Petrović, Dedić i Vuletić. To je desetorka Akademije Krpan Babić. Za omladinac Ivan Grgić ima nešto veći broj igrača na raspolaganju. Njih 13, Osumarović, Terza, Maglica, Milovac, Županović, Beriša, Čorić, Šudina, Blažević, Antičević, Šperanda, Žigo i Žižić. Očišćeno daleko napred. Malo nesigurnije intervencije mladoga golmana. Beriša stišće i za trenutak je uspio iščeprkati loptu. U konačnici Filipović to gradi i biti će ispucavanje za njegovog vratara. Bekovska za mladog igrača. Nalet Dedića, Dedić probija stranu, povratna u sredinu, ali tu je Terza koji ponovno mirno rješava opasnost. Još jednom je čisti pasara Pandurević. Pandurević i Bacelj. Navijači vodre Osječku momčad. Što se tiče, kažem, križanja, skupina A se skriža sa skupinom C. Prvi ide na drugog i tako sve do kraja, do posljednje skupine G, točnije sedme. Neparan broj grupa ide u idući krug i treći plasiran na momčad. Evo nove šanse, nove prilike i trese se mreža. Uspjevaju povećati prednost igrači Akademije Krpan Babić. Lijepa šansa za Vuletića, ali nije ju on uspio pospremiti, već njegov mladi suigrač s brojem 3 Matej Pandurević, ako se ne varam, je to pospremio. Izvrsno pod prečku. Ispratio je akciju do samog kraja. Bio na drugoj vratnici kako bi ju zatvorio i u konačnici pratio je dobro i na kraju je za to nagrađen. Omladinac će sada imati težak posao da u idućih 10 minuta nadoknade 2 gola za ostatka. Udri na 4, omladinac 4 boda, Krpan Babić 3. S obzirom na trenutačni ishod, Udrna će imati 7 bodova, Krpan Babić 6, a omladinac će, nažalost, završiti nastup na turniru na trećem mjestu.
Naravno da su sportski uspjesi bitni, ali nisu ključni, nisu presudni. Bitnije je to iskustvo i ta prilika za mlade nogometaše. Em, što su se dobili šansu ogledati protiv vršnjaka na ovom fantastičnom turniru koji je u svom 15. izdanju najmasovnijem do sada ide. Dedić važe svoje čuvare, dvojicu igrača. Uspio je uputiti udarac, čak i to nije bilo loše da pače, no ipak je bilo van kaznog prostora, tako da je vratar imao i vremena i prostora to zaustaviti. Karlo Marović još jednom ide devetka, no malo mu bježi lopta. Antičević ne uspio vratiti za Županovića. Dedić i još jednom Lovre Terze koji igra iznimno zrelo, ne želi ništa prepustiti slučaju, izbacuje u aut. Dedić, minijatura osječke devetke, pek za strelca drugog pogotka, lopta mu se odbila u ruku, što je čovjek u crnom naravno vidio. Milovac. Se obraniti, Bauman oduzima loptu i onda to sve čisti, izbacuje u aut Ivan Žigo. Evo, pogledi na trenera omladinca Ivan Grgić. Nešto ranije smo imali priliku vidjeti Tonija Kačunića koji je doputovao iz Osijeka u Trogir sa akademijom Krpom Babić. Hrabar pokušaj Čudine iz daljine. Ne, čudi se Filipoviću, vrijeme odlazi. Evo još jednom Tonija Kačunića koji može biti zadovoljan ako ništa drugo s rezultatom. Mora biti zadovoljan trkom i požitvovnošću svojih mladih nogometaša. Kovačević. Izbacuje u aut, nije uspio Petrović stići do lopte. Zato je tu Županović. Županović prema naprijed. Još jednom čisti Filipović. Žigo, sjeće Bauman, ide Bauman, dobar klizeći start, start na loptu, odmah je raširio ruke Milovac, neugodan pad, Bauman istrčava iz igre od leteće zamjene, malo je nastradao, tako da će liječnik još jednom morati intervenirati. Situacije male, samo neugodan pad na koljeno. Ovo je ipak malo tvrđi teren s obzirom na to da je umjetna trava. Sve će u redu sa strelcem Krpom Babić akademije, strelcem tog vodećeg pogotka. Što se kaže u narodu? Kad se bude ženio, sve će to biti u redu, sve će to zarasti. Filipović. Opet u naletu kombiniraju Dedić i Vuletić. U prvi kut gađala je osječka devetka. Jakov Dedić
nema ništa od njegovog pogotka. Trudi se, pokušava, ali za sada ga ipak neće. Za sada ipak Karlo Marović izlazi kao pobjednik u tim njihovim mini duelima. Beriša. Beriša kapetanski ovdje raspoređuje svoje suigrače. Beriša. Dvojicu vraća na Lukova na sebe i iznudio faul. Milovac. Presječeno. Ovo je Matej Pandurević kojega je pun teren. Guletić, Dedić iz daljine sada već malo i forsira. To je silna želja da se i on, kao i njegovi sugrači, upiše u strelce. Guletić, Marović u prejaki for. Roma i Trogir, Utrina i Krpan Babić, to je, kako sada stvari stoje, top 2 u skupinama A i C, Botev, Zmaj i Zrinski još uvijek postoji nada da će izboriti prolazak dalje, to je što se ove druge skupine tiče, skupine D. U kaznenom prostoru i hoće li ovdje biti novog kaznenog udarca? Neće, jer lopta je ipak bila. Faul je ipak bio van kaznenog prostora. Direktno, gužva velika, jel autogol ili je to uspio na druge vratnici pospremiti. Čudina, vidjeti ćemo to još jednom u ponovljenoj snimci. Oštra lopta, neugodna lopta. I Pandurević je, čini mi se, postigao autogol, mali peh. Evo sada gola koji daje novu vjeru igračima omladinca da se mogu vratiti u utakmicu. Malo još preostalo do kraja, ali vidjeli smo to i u seniorskom nogometu. Da, nije gotovo dok nije gotovo, dok surac ne odsvira konačni kraj. Guletić nije uspio iskontrolirati loptu. Sada dolazi pomoć i Dedić, Beriša. Dedić se opet sjurio prema protivničkoj polovici. Da je uspio iskontrolirati loptu, vrlo vjerovatno bi išao sam jedan na jedan sa Marovićem. Udarac iz daljine, Čudine. A mi ćemo malo pomalo ući u posljednju minutu regularnog dijela. Akademija Krpan Babić i dalje ima prednost 2-1. Dedić i Beriša. Dedić. Da, prema Baumanu. Bauman. Opet se vratio na travnjak. Sada čisti, ispucava bez razmišljanja, bez ogljevanja. Kovačević. Malo još vremena do kraja.
ili tu, idemo igrati. Prekršeno, Bauman, ali nema vremena da se to izvede već. Je označen kraj, evo sada slavlja Osječke, momčadi slavlja njihovih navijača na tribinama. Samo to pokazuje koliko ovo zapravo znači ovim mladim nogometašima, od kojih će neki sigurno od njih završiti među seniorima. To je jednostavno neminovno. Trogir, Bubamara i Krpan Babić, omladinac, dvije utakmice koje smo imali na rasporedu danas. Sada ćemo napraviti kratki predah do popodnevnih sati, do 15:30 kada je... Sporta. Sa nama je jedna mlada nada, omladinca. Matej, dobar ti dan. Dobar dan. Što ti kažeš na ovaj turnir? Je li vam lijepo dobiti ovakvu priliku igrati sa svojim vršnjacima? Da. A što kažeš na organizaciju? Kako ti se ovo sve sviđa? Dobri su tereni, trava je dobra, igra i timovi su jako dobri. Zadovoljan sam. Nažalost, niste uspjeli pobijediti, ovaj gol na kraju vas je vratio, ali nije bilo ni vremena ni snage. Da. Malo su bili fizički jači od nas, nismo se baš dobro postavili. Za iduću godinu bolji, jači korak naprijed, je li tako? Da. Sretno. Hvala. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji. Toliko za sada, budite s nama i u popodnevnim satima.